Dobar dan svima. Komisija za novac je na današnjoj sjednici prihvatila odluku gospodina Stjepana Trajkovića o povlačenju prvorangiranog dizajna kovanice kulture iz daljnjeg procesa. Radi otklanjanja svih daljnjih neizvjesnosti, dvojbi sumnji u izbor nalića kovanice kulture, Komisija za novac je također na današnjoj sjednici odlučila otvoriti novi otvoreni natječaj za izbor i likovnog rješenja. Likovno rješenje znači i idejnog i izvedbenog rješenja za naličje euro kovanice, također s motivom kune sa šablonicom i pozornicom. Želim još jednom istaknuti, vezan za sam proces natječaja, da smo Komisija za novac je tijekom procesa dobila sva potrebna jamstva, između ostalog, i pisane izjave o materijalnoj i kaznenoj odgovornosti svih autora. Tražene su izjave i dobivene da je njihov rad originalna intelektualna tvorevina nastala za potrebe ovog javnog natječaja i neopterećena pravima drugih. Međutim, moram iskazati naše žaljenje, a i svoje osobno žaljenje kao predsjednica jedne i druge komisije, što je sve ovo bacilo sjenu. Prvenstveno, rekla bih, na cjelokupni proces, ali i na prekrasan rad i dizajn. Tri mlada autora, možemo se svi složiti da su dizajni geografske kune, također geografske karte, također dizajn Nikole Tesle, Kovanice, i mladi autori, uistinu kvalitetan rad i kvalitetna odabir. Međutim, žao mi je što je sve ovo bacilo sjenu i na čitav taj postupak, ali i na te dizajne. Tako da raspisivanje novog otvorenog natječaja neće remetiti natječajne procese i euro kovanice s našim nalićem imat ćemo na vrijeme. Ja bih rekla da je prvo pitanje bilo da li će natječaj biti otvoren za sve građane ili samo za dizajnere. Jasno vam je ako u komisiji za odabir imate predstavnika Hrvatskog dizajnerskog društva, legitimno je da on zastupa interese dizajnera. Međutim, s druge strane, možete se složiti s obzirom na važnost i čitavog ovog procesa, da je nama svima u interesu da približimo novu eurokovanicu svim građanima i zato i ovom novom otvorenom natječaju natječaj će biti otvoren za sve fizičke osobe, punoljetne, s državljanstvom, s našim državljanstvom.